Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. I sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović u Sarajevu je održao sastanak s federalnim ministrom poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Šemsudinom Dedićem. Na sastanku je razgovarano o saradnji i podršci resornog ministarstva projektima iz sektora agrara koji se planiraju realizirati na području Sanske općine tokom ove godine. Na sastanku je potvrđena spremnost za nastavak započete saradnje koja je u proteklom periodu ostvarena između ministarstva i općine, te su dogovorene smjernice zajedničkog djelovanja i rada u svim oblastima koje spadaju u nadležnost ovih institucija. Kao prioriteti koje će biti u fokusu djelovanja, što je ujedno i glavni zahtjev od strane poljoprivrednih proizvođača iz Sanskog mosta, jeste obnova stočnog fonda kroz nabavku novih grla stoke te nabavka nove poljoprivredne mehanizacije, odnosno novih mašina i uređaja. Ovom prilikom dogovarani su modaliteti i načini na koji bi se izvršile pomenute nabavke, a što bi bilo realizirano kroz jednu od nekoliko linija koje ovo ministarstvo nudi lokalnim zajednicama. U današnjem razgovoru sa našim ministrom poljoprivrede, gospodinom Šemsudinom Dedićem, mi smo otprilike analizirali ono što je urađeno u protekloj godini i dogovarali projekte koji se tiču Sanskog mosta za naredni period. Ono što nam je najbitnije, a što je na zahtjev naših poljoprivrednih proizvođača, znači tiče se nabavke novog stočnog fonda, naravno i mehanizacije, tako da smo tražili rješenja i linije koje federalna vlada može da obezbijedi za naše poljoprivredne proizvođače. Nadam se da će općina Sanski most zajedno sa federalnim ministarstvom i zajedno sa našim poljoprivrednicima u 2021. godini izdvojiti značajne sredstva kako bi se poboljšao, znači i omogućilo našim poljoprivrednicima da još bolje, da kažem, nastupaju na tržištu i da razvijaju poljoprivrednu djelatnost kao jednu značajnu granu privrede na prostoru Sanskog mosta. Prema poljoprivrednim proizvođačima u cijeloj federaciji izmirili smo sve obaveze iz prošle godine. Značajnu podršku dali svim općinama na području federacije kroz podršku proljetnoj i jesenskoj sjetvi, kroz kapitalne investicije i možemo slobodno reći da bez obzira na vrijeme pandemije poljoprivredni proizvođači su u prošloj godini investirali 35,8 milijuna maraka u kapitalne projekte, nabavke, mehanizacije, opreme, kroz obnovu stočnog fonda i sve one aktivnosti koje smo imali. Općina Sanski most je općina u kojoj je doznačeno u prošloj godini 2,2 miliona konvertibilnih maraka za sve poljoprivredne proizvođače i današnji razgovor sa načelnikom sam iskoristio da se upoznam sa svim planovima za narednu godinu, a ti planovi će ići u pravcu da zajedno evo sa federalnim nivom damo značajniju podršku poljoprivrednim proizvođačima, daljem povećanju njihove konkurentnosti, razvoju poljoprivrede u Sanskom mostu. Kako između ostalog istaknuto ovom prilikom, za općinu Sanski most od velike važnosti sektor agrara i razvoj poljoprivredne proizvodnje, na čemu se ujedno baziraju i svi razvojni planovi ove lokalne zajednice. Početkom naredne sedmice za pacijente u Unsko-Sanskom kantonu otvaraju se vrata specijalističkih ambulanti, a vraća se hladni program. Uz to osnovci od 1. do 5. razreda i 9. završnog razreda nastavu će pohađati u školama, a školski čas svima će biti 40 minuta. Novi su to odluke kriznog štaba o popuštanju mjera donesene na danas održanoj sjednici. Konačnu riječ, odnosno zeleno svjetlo, treba dati i vlada Unsko-Sanskog kantona na svojoj sjednici zakazanoj za četvrtak. Nakon više mjesečnog čekanja, građanima Unsko-Sanskog kantona od 15. februara najvjerovatnije će biti otvorena vrata specijalističkih ambulanti. To znači da bi pacijenti konačno ljekarima mogli odlaziti na kontrolne preglede i vršiti prijeko potrebne zdravstvene usluge za koje su prethodno bili zakinuti zbog pooštrenih epidemioloških mjera uslijed povećanog broja zaraženih koronavirusom. To će u mnogome olakšati posao i domovima zdravlja,
samim pacijentima koji već duže vrijeme čekaju određene kontrolne preglede u specijalističkim ambulantama kantonalne bolnice koja zbog epidemiološke situacije, zbog svega ovoga što se dešava u zadnji malo duži period, ne može ipak postići onaj raniji kontinuitet kontrolnih pregleda. Analiza stanja za prethodnih 15 dana pokazala je povoljniju epidemiološku sliku koja se odrazila i na popuštanje mjera, ne samo u zdravstvu, već i u školskim ustanovama. U obrazovanju je smanjen broj osoba u izolaciji za 24%. Statistički gledano, prije 15 dana koronavirusom bilo je zaraženo 7, a sada samo 2 učenika. Manje je zaraženih nastavnika, umjesto 34, sada ih je 24. Stoga slijedi popuštanje epidemioloških mjera u osnovnim školama. Od narednog ponedjeljka, odnosno 15. februara, osnovci od 1. do 5. razreda i djeca završnih 9. razreda vraćaju se u školske klupe i to svakog dana. Svi ostali koji su online nastavi, oni sada školski čas traje 40 minuta, s tim da imamo klizno ni veliki odmor od 20 minuta gdje treba doći da se prozrače prostorije i da se stvore uvjeti za dalji rad. Također što se tiče školaraca, dopustili smo tjelesni odgoj u smislu individualnih vježbi. Znači, to će biti u dvoranama, sportskim dvoranama njihovim, gdje će biti označena mjesta gdje će oni raditi vježbe i naravno da oni ne mogu raditi vježbe s maskama, to će biti bez maski. Zeleno svjetlo na nove odluke i smjernice kriznog štaba ovdašnjeg ministarstva zdravstva morat će dati i vlada Unsko-sanskog kantona na sjednici zakazanoj za četvrtak. S primjenom bi trebale početi od ponedjeljka 15. februara, a na snazi ostaju 14 dana, nakon čega će se članovi kriznog štaba ponovo okupiti kako bi analizirali stanje i ublažili, odnosno pooštrili mjere, a sve će ovisiti o budućoj epidemiološkoj slici u kantonu. Posljednjom odlukom kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva u narednom periodu ponovo će biti dozvoljene posjete korisnicima u domovima za starija lica. Ovo izjavio pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez. Današnjem raspravi smo odlučili da dozvolimo posjete staračkim domovima. To je jedna jako bitna stvar jer do sada uglavnom u pritvorskim jedinicama, u socijalnim ustanovama je bilo poželjno da se razviju krizni planovi i da se u tome predvidi način posjeta. Međutim, staračke domove smo čuvali sve do sada smatrajući da situacija nije adekvatna i da trebamo zaštititi maksimalno tu kategoriju. Međutim, evo, danas smo odlučili da će starački domovi napraviti plan posjeta i na taj način nakon dužeg vremena omogućiti osobama koje borave u domovima posjete. Mislim da je to jako bitno i za stanje njihovog mentalnog zdravlja i za porodice da se sretnu, vide i razgovaraju. Na području Bosne i Hercegovine danas postoji 12 prašuma, a jedna od najvećih je prašuma Bobija koja se nalazi na području Grmića u sastavu općine Sanski most. Također na području Sanske općine nalazi se i još jedna manja prašumska oblast na lokalitetu Stanići. Prema riječima Sabahudina Dine Solakovića, inženjera šumarstva zaposlenog u preduzeću Unsko-sanske šume, radi se o prašumi Bobija koja se prostire na oko 100 hektara zemljišta te o nešto manjoj prašumi koja se nalazi na području Stanića. Evropske prašume se razlikuju od prašuma u tropskom pojasu kako po vegetaciji tako i po biodiverzitetu, a ono što ovdašnje prašume razlikuju od šuma jeste činjenica da čovjek nije imao nikakav utjecaj na njihovu dinamiku rasta i razvoja. Više šumarskih stručnjaka je dalo različite definicije šta je to prašuma od njemačkih, austrijskih, hrvatskih, pa i bosansko-hercegovačkih šumarskih stručnjaka, ali se svi uglavnom slažu oko jednog, a to je ovdje što sam sada kazao, i da prašumu uglavnom zamišljamo kao šumu u kojoj nalazimo dosta stabla velikih dimenzija, odnosno velikih prečnika, velikih visina i koje se nalazimo na velikom,
na veliku, zastupljenost mrtve drvne mase u svim oblicima raspadanja. Kad kažem mrtva drvna masa, mislim na, suha dubeća stabla, izvaljena stabla, prelomljena stabla i suške koje se nalaze na tom prostoru. Istraživanje su pokazali, recimo, da u Evropi, kod nas, kod Cesevoni, da ova mrtva drvna masa o kojoj sam sada govorio, da u prašnom ono iznosi do 25% od ukupne drvne mase, znači otpada na mrtvu drvnu masu, dok u gospodarskim šumama, u šumama u kojima ljudi izvode svoje aktivnosti, na sjeći izrade izvode šumskih drvnih segmenata, udio te mrtve drvne mase u ukupne drvnoj masi iznosi do 8%. Prašume su zakonom zaštićene šumske oblasti i u njima je strogo zabranjena eksploatacija ili bilo kakvo djelovanje čovjeka. Stabla u prašumama dostižu starosti po nekoliko stotina godina te veliku visinu i debljinu. Solaković ističe kako će svaki dobar poznavalac prirode ostati zatečen onim što vidi ukoliko posjeti jednu od ovdašnjih prašuma. Pa s obzirom da su naše prašume male površinom, ova rekao se na prašuma na bobi oko 100 hektara, teško da bi, ali u svakom slučaju naš se zateknuti onim što vidi, jer ipak je to nešto se ne viđa svaki dan. A inače svakako krmić kad bi ušao, koga ne poznaje, bez obzira što su njegove izvodi radovi svakodnevno već desetinama godina, ko ne poznaje krmić, zalutao bi. Možda sam ostao da kažem i ovo, kad sam spomenuli ovaj diverzitet, da je diverzitet u gospodarskoj šumi veći nego u prašu. Pa bi sami mi tom činjenicom i onih koji žele da poveće diverzitet, da kaže to nešto bolje, da bi onda trebalo da unišimo prašume, jer diverzitet u gospodarskoj šumi je veći. Zbog čega je veći? Zato što su intenzitet radova je svaki 10 godina u šumama. Svaki 10 godina znači dolazi stali promjena. Dinamika je intenzivnija, češća, češća smjenjivanja, češće su promjene, što dovodi do povećanja diverziteta. U prašumi se to sve odbija polako. Gospodin me malo prije pitao, ima prašuma starost. Prašuma nema starosti kao ni, u našim gospodarskim šumama. Ali ako bi uzmali neku kao prosječnu starost, ali to ne možemo kadar, starost od formiranja nekog stabla, pa do njegove potpune zrelosti u našim šumama prirodne strukture, ta starost otprilike iznosi oko 200 godina, 220 godina. U prašumi ta starost, kad nikne stavilo, pa dok ono samo od sebe ne pruži neki 450 do 500 godina. Prašume na području Sanskog mosta su do sada nedovoljno publikovane i o njihovom postojanju se malo zna. Kada je riječ o prašumi Bobija, treba istaći kako se u njenoj blizini nalazi poznati prirodni fenomen Bobijaško oko i sve to čini jedinstvenu prirodnu cjelinu. Inače, na području Bosne i Hercegovine danas postoji 12 prašuma i sve se one nalaze pod strogom zaštitom države kao spomenici prirode. Nogometni klub Podrimeč dobio je novog šefa struke i žuto-zelene će u nastavku sezone predvoditi Amer Muhurdarević, nekadašnji igrač kluba. Muhurdarević je u dresu Podgrameča nastupao punih 10 sezona i ljubitelji nogometa ga pamte kao britkog i beskompromisnog beka igrača koji je u svakoj utakmici ostavljao srce na terenu. Kaže kako se veoma brzo dogovorio sa upravom kluba i da imenovanje za prvog trenera za njega predstavlja veliku čast. Pa ovo za mene je jedno novo trenersko iskustvo. Nakon desetak godina igranja za prvu ekipu Podrimeća, to je veliki izazov. Veliki izazov i naše očekivanja su borba za prvo mjesto. Poslije igranja za NK Podrimeć, bio sam pomoćni trener Podrimeć, tu sam istekao prvo trenersko iskustvo. Kasnije sam nastavio kao trener juniora i to je trenutno što sam radio u NK Podrimeć i ovo je novi izazov za mene. Muhurdarević je vlasnik trenerske licence, a do sada je predvodio mlađe kategorije nogometaša, tako da će ovo za njega biti prvi veliki trenerski ispit. Kaže kako pripreme kluba počinju danas i da Podgrameč u nastavku sezone gaji pobjedničke ambicije vezane za plasman u viši rang natjecanja. Ističe kako će pod njegovom trenerskom palicom klub igrati napadački i borbeni nogomet. Trenutno ekipa, većina ekipe je ostala na okupu. S mojim saznanjima, jedan igrač je napustio, a očekivanje za prvo mjesto i borba, ako po mogućnosti, ako uspijemo za
ulazak u veći rang, to je prva liga federacije. Pripreme počinju danas. Danas počinju, danas će biti prozivka igrača. Već smo govorili nekoliko prijateljskih utakmica. I tu ćemo sve ostalo oko eventualnih dolazaka igrača rješavati u hodu. Većina poznavalca fudbala u Sani znaju meni kao jednog borca i veoma agresivnog igrača. Tako ćemo i mi težiti jednoj agresivnoj i kompaktnoj igri cijele ekipe, a nadamo se da ćemo igrati dopadljiv fudbal, gdje smo u prvoj polusezoni primili samo 6 golova smo primili, 20 činim se sve da smo dali, da ćemo težiti znači napadačkoj igri. A sad hoćemo uspjeti u tome, to ćemo vidjeti. Podsjetimo da je dosadašnji šef stručnog štaba Podgremeča Benjamin Ključanin zbog privatnih obaveza dao ostavku, te da se nametnula potreba za angažiranjem novog trenera. Muhurdarević u nastavku sezone kao i Podgremeču želimo sreću i sportski uspjeh. U nastavku emisije, poštovani gledaoci, saznajmo kakve nas vremenske prilike očekuju. Prije podne u našem gradu bilo je oblačno s kišom. Od sredine dana prema večernjim satima postupan prestanak padavina. Vjetar jak južnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 9, dnevna 15 stepeni Celzijusa. Sutra prijepodne uglavnom kiša, postepen pad temperature zraka uvjetovat će i prelazak kiše u susnježicu i snijeg. Vjetar umjerene jačine. Jutarnja temperatura zraka minus 3, dnevna 9 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će se naglo poboljšavati tokom dana. Osjetno će zahladiti, a uz vrlo jak sjeverni vjetar, osjet hladnoće će biti još izraženiji. Potrebno je prikladno se odjenuti, a poseban oprez savjetujemo srčanim i plućnim bolesnicima, posebno u rano jutarnjim i kasno večernjim satima. Tegobe od kojih su meteoropati i hronični bolesnici patili prethodnih dana će polako slabiti prema kraju dana. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Sa vama smo i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.